Danas sam se odozvao pozivu predsjednice, informirao sam je o, o realizaciji energetske strategije u ključnim energetskim projektima, informirao sam je o industrijskoj strategiji i o projektu reindustrializacije rezultati svega toga već sada dolaze imamo rast izvoza imamo rast industrijske proizvodnje ono što sam i zamolio predsjednicu da se svojim autoritetom pomogne da se realiziraju posebno u međunarodnoj zajednici da se realiziraju ključni energetski projekti jer svi ti projekti u konačnici donose niže cijene energenata hrvatskoj industriji i hrvatskim građanima a to je svima nama u interesu